Mislim da možemo početi, mislim da nas ima dovoljno i da su se nogometne struje malo ohladile. Zadnja tema, zadnji dio ovog razgovora u drugom danu kongresa trenera je posvećena standardima, normativima i planiranju rada sportskih trenera. Dakle, nečem o čemu svi vi kao treneri sasvim sigurno ovisite. Ne moram posebno predstavljati profesora Dragana Milanovića, profesora Darija Škegru i doktora Miroslava Hrženjaka, sve ih jako dobro poznajemo, pa ću odmah krenuti i sa pitanjima, pridružit ću vam se ovdje gore. Profesore Milanoviću, tema ovako dosta široko zvuči, dosta je, na neki način bih rekao, otvorena i o njoj se puno da pričati. Međutim, u ova dva dana smo jako puno toga čuli što treneri razmišljaju, kako igrači ili sportaši razmišljaju. Kako biste vi kao struka definirali trenera, kako biste vi kao struka rekli šta je treneru zapravo potrebno? Lijepo. Pozdravljam sve prisutne i zahvaljujem na prigodi da možemo podijeliti i radosne trenutke ovoga susreta i neke informacije koje bi mi svi zajedno evo ovdje danas razmijenili i ne bili sa tim iskustvima možda oplemenili, poboljšali svoju djelatnu praksu. Vrlo često se zna reći da je u životu sportaša trener možda i najvažnija osoba. On ga selekcionira, on ga vodi do ispunjavanja njegovih snova i vidjeli smo u ovih dva dana, a i u svakoj diskusiji, na svakom skupu, vidjeli smo koliko je zapravo trener vrlo bitan u raspravama i koliko je trener bitan za proizvodnju vrhunskih sportskih postignuća. I trener koji je, dakle, kompetentan, trener koji ima onu energiju o kojoj je trener Bjelica govorio, trener koji ima onaj karakter o kojem je trener Bjelica govorio i tamo dolje Ivanišević i još neki drugi, dakle, na neki način nas upućuje na pitanje koje je izvrsno postavio moderator koji vodi ovaj cijeli skup, gospodin Jure Ozmec. Dakle, trener koji je kvalificiran, trener koji je kompetentan, trener koji je motiviran, trener koji zna, hoće i može. Znači, kad kažemo trener koji zna, znači da je kompetentan, da je stekao informacije kroz osposobljavanje, kroz školovanje, kroz akademske razine, trener koji je motiviran, dakle, onaj koji hoće, želi, znači, on ima jednostavno želju, motivaciju da prenese sve ono što zna na sportaša, ne bi li sportaš kroz dugoročnu sportsku pripremu, kroz stupnjeviti razvoj, došao do svojih maksimalnih ciljeva nastupa na velikim međunarodnim sportskim natjecanjima. I ono što je također vrlo bitno, da trener mora imati takav status i živjeti u takvom okruženju koje ga prihvaća. I zato se mi vrlo često borimo, dokazujemo da trener radi puno, da trener radi pametno, da trener je osposobljen da proizvodi odlične treninge, da utječe na razvoj i tehnike i taktike i kondicijskih sposobnosti i mentalnog statusa i motivacije svojih sportaša. Jednom riječu, sve one sastavnice o kojima svi mi, dakle treneri i stručnjaci, govorimo, ne bili dali sportašu jedan doista suport, kvalitetan suport, da on, ako je darovit, da aktualizira svoje potencijale. Jer zaključno bih rekao da trener nema pravo da zbog svoje slabe motivacije, da zbog svoga nepotpunog znanja, da zbog svojih karakternih osobina ne daje maksimum i treneru, pa i roditeljima i okruženju u kojem se sportaš razvija, jer svako dijete koje je selekcionirano i kod kojeg je prepoznata darovitost za vrhunske sportske rezultate, želi doći na vrh. E, doći na taj vrh znači da može uz dobrog trenera i uz optimalne uvjete dugoročne sportske pripreme. Lijepo za početak. Gospodine Škegro, što konkretno mora trener raditi danas u Hrvatskoj u bilo kojem sportu ili možete se odrediti za neki specifični sport? Hvala lijepo na pitanju. Prije svega, naravno, pozdrav svima. Zahvaljujem Hrvatskom olimpijskom odboru na ovoj prigodi. Pa ja bih rekao, najjednostavnije rečeno, u Hrvatskoj snalaziti se. Međutim, naravno da je trenerski posao izuzetno složen i sastoji se od brojnih poslova koje možda ljudi koji promatraju to sa strane i ne vide.
Jer postoji niz stručnih aktivnosti, stručnih poslova koje treneri obavljaju, a koji se ne odnose isključivo na sportska natjecanja, koja se ne odnose isključivo na sportski trening, nego tu je čitav niz drugih aktivnosti, kao što su planiranje i programiranje sportskog treninga, kao što je primjerice osobno usavršavanje trenera, kao što je scouting drugih ekipa, drugih sportaša, kao što je priprema za natjecanja, priprema za trening. Dakle, sve su to aktivnosti koje ulaze u nekakav, ajmo reći, opis radnog mjesta trenera. I evo, mi smo imali prigodu prije nekoliko godina, 2015. provesti jedno istraživanje u suradnji sa Sportskim savezom Grada Zagreba, gdje smo izbacili upravo jednu publikaciju koja govori o tim pedagoškim standardima i normativima rada trenera u sportu, jer zapravo ako promatramo trenere kao djelatnost, odnosno sportsku struku i trenerski poziv kao djelatnost, onda ga je vrlo teško promatrati onako hladno kroz zakon o radu. Jer doista treneri imaju jedan specifičan poziv gdje postoji čitav niz specifičnosti u smislu rada vikendima, rada nedjeljom, niko ne pita kada su natjecanja, treninzi se moraju odraditi itd., putovanja na natjecanja, sa natjecanja. Dakle, niz specifičnosti koje je potrebno riješiti. Otvorili smo ili otvoreni su ti problemi i nadam se da će nadležne institucije, kao što je i Središnji državni ured za šport, i kroz određene akte, pa Zakon o sportu, i kroz možda i neke kolektivne ugovore, uspjeti pomiriti i riješiti određena otvorena pitanja koja se tu nalaze. Dakle, čitav niz je aktivnosti koja pored ili koje pored tih, ajmo reći, natjecanja i pored samih treninga, postoje u samom radu i djelovanju trenera. Gospodine Hrženjak, sportaši koji djeluju ili rade i treneri koji djeluju ili rade u Zagrebu kažu da su sretni jer je dosta toga podvedeno, plaća se, nije idealno, ali ide svojim redom. Da bi to sve funkcioniralo, Savez sportova Grada Zagreba mora napraviti neke standarde, mora donijeti nešto. Upravo je gospodin Škegro rekao ponešto o tome, mora donijeti nešto što je nekakvo polazište za cijelu tu priču. Koliko je to teško napraviti, koliko je to moguće napraviti, a koliko je to moguće primijeniti? Hvala Jura i pozdravljam sve prisutne. Isto se zahvaljujem Olimpijskom odboru na ovoj sjajnoj inicijativi. Rekao si pojam sreća. Zapravo, treneri u zagrebačkom sportu jesu sretni, ali zašto su sretni? Sretni su radi svog altruizma i radi svog životnog poziva. Treneri koji rade, ljudi koji su na neki način prepoznali trenerski poziv kroz svoj smisao života i kroz svoj životni put, prvenstveno su ovdje zato jer su kao ljudi kvalitetni, jer samo kvalitetni ljudi kao osobe mogu raditi sa drugim ljudima i drugi ljudi kao takve prepoznaju. Što se tiče pedagoški standardi, normative i cijele priče Sportskog saveza Grada Zagreba oko trenera, ona ima nekakva dva smjera. Jedan smjer je vezan za sportsku izvrsnost, za kategorizirane sportaše, za razmišljanje o tome šta možemo napraviti, dokle duboko možemo ući u strukturu trenerskog posla kako bi taj posao bio još kvalitetniji, kako bi sportaši imali još bolje uvjete za postizanje vrhunskog rezultata. Međutim, jednako tako važan je drugi pristup, a taj drugi pristup proizlazi iz činjenice da sport je između ostalog i dio jednog punog širega sustava i jedan od odličnih društvenih alata za cjeloviti razvoj društva. Prema tome, počeli smo od te činjenice da ne gledamo sportaša samo kao osobu koja trenira u želji da dođe na olimpijske igre i uzme medalju, nego i kao jednu cjelovitu osobu sa svojim životom, sa svojom obitelji, sa svojim snovima životnim i da sport bude taj alat putem kojega možemo najviše tom sportašu omogućiti, ne samo u smislu rezultata, nego i u smislu njegovog cijelog života i svih drugih dobrobiti koje njegov život može donijeti. Ono što najveća škola je
Zapravo kad razgovarate sa trenerima, ovdje dosta vas koji ste treneri, u prvom redu i Leonardo Petraj, jednostavno kad čujete sa terena te priče i kad vidite da treneri često puta apsorbiraju brojne društvene pojave, brojne probleme koje imaju sportaši u svojim obiteljima, u svom socijalnom okruženju, na kraju to sve dođe do trenera. Na kraju on ta zadnja linija obrane, često puta se to dešava. I mi smo prepoznali da odgovornost koju mi imamo prema treneru, mi zapošljavamo 406 trenera u 174 sportska kluba i 40 i nešto sportova, dakle radi se o jednoj velikoj populaciji. Ali naša odgovornost nije samo odgovornost u smislu rezultate, nego i puno šire od toga. Zato što treneri rade u uvjetima intenzivnog i fiziološkog i emocionalnog opterećenja, rade u izrazito okolnostima koje su i za njih stresni, ali stresni za sportaša. Pod stresnim okolnostima ne osjećate samo misli sportaša, ne osjećate njihove emocije, nego njihove temeljne emocije, one šaptače emocijama, one se spuštaju duboko unutra. Dakle, ako postoji neki problem kod čovjeka, kod sportaša, u uvjetima intenzivnog opterećenja i jakog stresa, ona će isplivati na površinu. Prema tome, iz tog razloga nadovezujem se na kolegu Darija Škegru. Počeli smo sa tom inicijativom, izradili smo projektnu studiju Pedagoški standardi i normativi iz navedenih razloga, ali iz razloga što smatramo da društvo u cjelini nedovoljno percipira ulogu i značaj trenera. Da ih na neki način podcjenjuje, da nisu svjesni da neadekvatan status trenera će daleko šire posljedice za društvo imati nego što će biti izostanak sportskog rezultata ili neplasiranje na neko veliko natjecanje. Hvala lijepa. Profesore Milanoviću, ono što je vama već nešto normalno, većina je ovdje nije. Naime, vi ste bili i trener i profesor, ste i radili se sa različitim sportašima dugi niz godina. Koja je razlika između trenera prije 30 godina i trenera danas? Koja je pritisak na trenera prije 30 godina i na trenera danas? Pa davno je to bilo, 1972. godine prošlog stoljeća. Počeo sam raditi u odbojkaškom klubu Mladost sa jednim genijalnim trenerom, dakle, akademskim slikarom Bojan Stranić. On je bio glavni trener, a Vladimir Janković je bio pomoćni trener i ja sam bio kondicijski trener. I kao što je i moderator rekao, imao sam doista priliku ovih 47 godina, da prije jedno 4-5-6 godina sam još uvijek bio neki savjetnik, neki voditelj nekih programa, plana i programa. I doista, to je velika povijest. Imao sam priliku u više sportova, košarka, rukomet, vaterpolo, nogomet, tenis, kuglanje i da ne širim dalje. Imao sam priliku raditi sa mnogim trenerima. Međutim, moram jednostavno odmah dakle konstatirati da je kod svih trenera s kojima sam radio glavna karakteristika bila strast. Strast i ljubav prema poslu. Od Bojana Stranića do konkretno kasnije imali smo košarkaških trenera jako puno. Imali smo rukometnih trenera od Zdravka Zovka, Line Červara i tako dalje. Da ne imenujem sada nikoga, da nekog ne zaboravim. Dakle, strast, ljubav prema poslu i naprosto borba za rezultat, broj jedan i borba za znanje. E sad, ovo je važno jedno pitanje. Nekako mi se čini da moramo pratiti znanja trenera, edukaciju trenera, moramo razlikovati jednu kategoriju, znači složenost trenažnog procesa, moramo kalendar natjecanja također analizirati i moramo naprosto analizirati i uvjete u kojima se sustav sportske pripreme odvija. Dakle, sve ove kategorije, sastavnice stručno-trenerskog rada koje sam spomenuo, imale su uzlaznu krivulju. I normalno je da u tom kontekstu su i trenerska znanja i trenerske kompetencije morali ići prema gore. Pa pogledajte, u medicini, pa pogledajte odgojno-obrazovnom sustavu. Ja mogu ovdje sa punom odgovornošću reći, nema razlike u potrebi za znanjem
u potrebi za motivacijom, u potrebi za kompetencijom između učitelja razredne nastave ili profesora srednje škole i trenera koji radi također sa živim biološkim sustavom, s jednim, sa desetoricom, 50 sportaša mlađih dobnih kategorija. Dakle, pedagoški principi, didaktički, metodički principi, metodička znanja danas su također toliko zahtjevna da traže jednostavno što višu razinu edukacije. Moram reći sasvim odgovorno da je i u prošlom stoljeću, dakle 70. i 80. godina, postojala kao i danas viša trenerska škola i da su najbolji treneri postojali oni koji završavali ili fakultet ili višu trenersku školu. Naravno da je bilo i onih koji to nisu napravili, ali postojalo u nekim sportovima, dakle, plivanja, atletika i tako dalje, pa i neke sportske igre, bilo je nezamislivo da danas, da je ono vrijeme, dakle, trener prvoligaške ekipe, reprezentativne selekcije, u nogometu bila osoba koja nije završila višu trenersku školu kod profesora Gabrilića i tako dalje, na fakultetu, na stručnom studiju. Znači, jednom riječju, možda je danas manji broj trenera koji su svaštari, koji su na neki način nedovoljno obrazovani. Prije je naprosto, dakle, 80. godina prošlog stoljeća, bilo je trenera koji su praktično, pa ne bih rekao, dakle, samo na temelju jednog iskustvenog pristupa, jedne metode prst na čelo, dobivali, dakle, sportaše i radili sa njima. Danas naprosto je tehnologija treninga tako jaka, tako visoka, da bez adekvatnih znanja, bez kvalitetnog školovanja, bez pa i akademske razine, rekao bih, naravno da ovdje želim potaknuti jednu raspravu, možda ćemo i kasnije dotaknuti, da i osposobljeni treneri imaju svoje mjesto u hijerarhiji stručnih poslova, to pustimo za kasnije, ali tehnologija se razvijala, zahtjevi sportaša su se razvijali, međunarodna konkurencija u sportu je postala sve veća i logično je da su i kompetencije i znanja trenera danas na višoj razini nego što su bile tamo negdje od sredine prema, ne znam, višim godinama prošlog stoljeća kada sam imao priliku raditi sa mnogim trenerima, sa mnogim sportašima i tako dalje. Prije je naprosto, jedna rečenica zadnja, bilo je prije, dakle, dosta neselektivnoga. Iako su i ono vrijeme hrvatski sportaši, sada ne nabrajam sada neke primjere, da su u bivšoj reprezentaciji u košarci bivše države, reprezentacije iz hrvatskih klubova bili dominantni. Od 12 igrača 7 je bilo Čosić, Skansi, Tvrdić, Pleća, Šolman i tako dalje. Na tome i oni su trenirali po određenim zakonitostima. Međutim, selektivnost posla, visoka znanstvena prisutnost informacija danas traži od trenera da se što kvalitetnije obrazuje i prati literaturu koja će ga dovesti do kvalitetnog rada. Dario, što to kineziologija zapravo predstavlja pred današnjeg trenera? Evo, zajedno smo bili dolje dok je Goran Ivanišević pričao. On je vrlo jasno i glasno rekao, dakle, da on uopće ne prati literaturu, nego da iz pete izvlači ono što treba. Da, postavio sam upravo to pitanje i htijući čuti njegov odgovor na to. Dakle, radilo se o tome da sam ga pitao koliko je se on pripremao u toj svojoj nakani da se odluči za trenerski poziv i koliko se zapravo na dnevnoj razini danas priprema za pojedine treninge i tako dalje, na što je odgovor bio da jednostavno nema te knjige koja vas može pripremiti na ono što vas čeka na terenu i slično. Ja se s tim djelomično slažem, apsolutno, da čovjek koji ima takvo igračko iskustvo i takvu prošlost iza sebe, sigurno iz tog iskustva može puno doprinijeti i puno pomoći današnjim sportašima, tenisačima, ali ipak, s druge strane, mislim da je jako važna i ta razina edukacije koja vas možda može kroz upravo takav jedan pristup i način razuvjeriti da nema te knjige koja vas može na nešto pripremiti. Ono što je Goran spomenuo i što je zapravo mi zazvonilo, kazao je da mnogi treneri koji su odlični treneri u mlađim dobnim kategorijama, a ja sam tu prepoznao trenere koji uglavnom imaju edukaciju, odnosno razinu edukacije, koji imaju tu jednu širinu znanja, koji su upravo kroz
tu edukaciju stekli i specifična znanja o specifičnostima te populacije s kojima oni rade i zapravo svaka djelatnost ljudskoga društva teži ka tome da podiže razinu znanja i sukladno tome i razinu kvalitete. Tako da u svakom slučaju iskustvo da, naravno, i treba ga koristiti, međutim, opet naša poruka treba biti da je i znanje ono što kroz formalne načine obrazovanja se najviše može usvojiti. Naravno, postoji način i neformalnog obrazovanja i može se unaprijediti i kroz takve stvari, ali zapravo taj formalna edukacija mislim da je izuzetno bitna i važna za razvoj, osobni razvoj, a onda i primjenu svih tih znanja zapravo u praksi. Mira, negdje u zakonu o sportu postoji trener, ali dosta onako, rekao bih, površno. Kaže se da mora imati školu, kaže se koji stadij mora biti i sve ostalo. Međutim, koliko zaista kroz akte, kroz službene akte ove države se brine o trenerima i koliko ih se na neki način daje im se do znanja da država, da ljudi, da društvo brine o njima? Pa to je dosta individualno. Zapravo, velike su razlike između gradova, županija, lokalnih zajednica. Grad Zagreb, sad vratim se na izlaganje prije, vodi računa o trenerima, o njihovoj edukaciji i preko 90% trenera ima kod nas u Sportskom savezu zapravo višu i visoku stručnu spremu. U drugim lokalnim zajednicama situacija je nešto drugačija i nešto skromnija u tom smislu. Tako da, šta se tiče trenera, konkretno, inicijativa o kojoj smo razgovarali, pedagoški standardi, normativi, to je bilo početak. Dakle, mi smo locirali problem, a to je da treneri rade vikendima i blagdanima i noći, da rade u vremenima kad se drugi ljudi odmaraju, da odlaze na natjecanje sa tuđom djecom, da imaju tu veliku odgovornost. I na neki način to je prvi korak da se locira, da se lociraju problemi, da se vidi koliko ti ljudi rade, kojim su oni rizicima izloženi i šta bi se tu trebalo i moglo napraviti. Ono što bi mogao biti dobar smjer na razini Republike Hrvatske sigurno to je jedan kolektivni ugovor o radu za trenere. Dakle, gdje bi se definiralo točno i na pravni način šta rade, koliko rade, na koji način se tretira rad vikendima, noću, blagdanima i prekovremeno i sve to zajedno. Mi smo to pokrenuli kao grad Zagreb u suradnji sa Kineziološkim fakultetom i to je prvi korak. Sad nastojali smo senzibilizirati malo javnost jer sve kreće od toga da ljude senzibilizirate na problem. Onda kad se oni zainteresiraju, kad oni emotivno uđu u taj problem, onda se ide korak dalje. I sigurno i nadamo se i želimo i na tome radimo da u budućnosti da se izradi jedan kolektivni ugovor, da se definira koliko se može raditi, koliko trener može raditi u odnosu na sport, na razinu kvalitete sportaša, na broj sportaša na treningu, a da postiže maksimalne efekte za te sportaše i one sportske i one druge efekte, a da pritom ne samo sačuvamo sportaša, nego i da sačuvamo trenera. Evo, to je. Na to je prvenstveno tako. Profesore, evo danas smo čuli jednu zanimljivu primjedbu. Možda čak i nije stvar, ali možda čak i nije toliko stvar u trenerima vrhunskih sportaša. Prije bih rekao da je stvar u tome da djecu zaboravljamo baciti na tjelesni odgoj. Kako tu unaprijediti ovo naše društvo? Kako tu pokazati da je djeci potrebno da barem jednom dnevno, barem 40 minuta nešto odrade? Ovo je sada izvrsno promišljanje. I dakle, širi horizonte evo ovoga našega razgovora, a temelj je zapravo da danas i moderan i suvremeni način života, dakle, je doista prevladavajuća činjenica je da smo postali sedentarni stanovništvo, sedentarni narod. Dijete se premalo kreće,
dijete ide liftom prema dolje, autom do škole, u školi sjedi, iz škole se vraća. Dakle, nedostaje upravo ona svakodnevna kvalitetna tjelesna aktivnost. Tu sport sada mora preuzeti svoju šansu, da tako kažemo, i u svakom zakonu, u svakom dokumentu, nacionalnoj strategiji razvoja sporta, treba najmanje respektirati stanovište Međunarodne zdravstvene organizacije koja kaže da svaki od nas, je svako dijete posebno, svaki dan treba organizirano jedan sat se baviti tjelovježbom, namjerno kažem tjelovježbom ili sportom, rekreacijskom, sportskom ili zdravstveno usmjerenom tjelesnom aktivnošću. I sad gdje smo tu? Trenera zapravo mi i imamo. Imamo profesora i magistara kineziologije, imamo stručnih prvostupnika trenerske struke, imamo stručnih specijalista trenerske struke, imamo osoba koje su osposobljene za obavljanje elementarnih stručnih poslova u sportu kroz tečajeve. Znači, to je jedna široka lepeza potencijalnih kadrova, ali je sada poanta da dajemo, da društvo, u strateškim dokumentima, oni nisu dobro definirani, nisu dobro stipulirani i postavljeni, da osiguramo uvjete za kvalitetno sudjelovanje, bavljenje tjelesnom aktivnošću. Pogledajmo, na primjer, dvorane. Mi smo napravili strategiju razvoja školskog sporta i vidjeli smo da 40% škola u Hrvatskoj nemaju sportske dvorane. Nemaju adekvatne sportske prostore. Da su školska sportska dvorišta vrlo često. Kakva? Pa pogledajmo. Neuredna, sa nekim smećem, sa nekim dakle, ambijentom, okruženjem, koje ne pruža onu pogodnost za redovito bavljenje tjelesnom vježbanje. Ne sada ako su zimski uvjeti, pa i sada ako hoćemo. Bilo bi bolje da učitelji izvedu djecu i da prohodaju oko školskog dvorišta, ne znam, nije 40 minuta, nego što tamo u zatvorenom, dakle, otvaraju, ne znam, nije kakve igrice, je li to preko tableta ili ne znam nije preko čega. Znači, ovo je jednostavno jedan globalan problem. I sad se postavlja pitanje kako iz svega toga, dakle, mi trebamo povući djecu da se redovito bave sportskim aktivnostima. Ja osobno mislim kroz tri osnovna smjera. Prvo, univerzalne sportske škole koje vi otvarate, gospodo, treneri, stručnjaci i tako dalje. To je za djecu preškolske dobi i rane školske dobi univerzalne sportske škole. To nije trening košarke, rukometa, nogometa, odbojke. Iako vidim nogometaše da kreću već prema vrtićima i prema prvom i drugom razu, to je prerano. Univerzalna sportska škola, još ne postoji šansa da utvrdite talent djeteta za pojedini sport. Zatim, usmjerene sportske škole. Ajmo otvoriti sportska škola borilačkih vještina, sportska škola u vodi, sportska škola plesnih i ne znam, gimnastičkih aktivnosti, sportska škola sportskih igara. A onda tek svaki sport ima svoje najbolje vrijeme da jednostavno uključujemo dijete za određeni sport. Dakle, društvo, sportska i sportske institucije ima priliku. Međutim, zato je potrebno, prvo s aspekta dokumenata, ovdje je dosta dobro to postavljeno, strateški razvoj sporta je to preskočio, nacionalni program razvoja sporta je to preskočio, jer je puno važnije kako animirati, kako motivirati, kako okupiti djecu, kako im dati kvalitetne trenere, učitelje, dovoljno obrazovane da oni sa svojim karakterom, sa svojim znanjem psihologije, sociologije, anatomije, fiziologije, teorije metodike treninga, kineziologije, fizičke pripreme, da mogu prenijeti sve ono što je potrebno djetetu da se zakači za tu udicu svakodnevnog tjelesnog vježbanja, redovite tjelesne aktivnosti i redovitog sportskog treninga. Ne bi li, naravno, oni koji imaju darovitost ostali u vrhunskom sportu? I zaključno, hrvatsko društvo, ako je pametno, a mislim da je, ono mora razmišljati u dva smjera. Osigurati što većem broju djece, mladih i odraslih. Redovito bavljanje tjelesnom aktivnosti. Drugo, darovitoj djeci koji imaju potencijale za vrhunski sport moraju osigurati uvjete za bavljanje vrhunskim sportom, jer dijete kao što ima interes za glazbom, za literarnim izražavanjem, za ne znam nijakojim stvaralaštvom, tako ima potrebu za izražavanje sportom. Društvo treba osigurati posebne uvjete, višu razinu uvjeta, kroz trenere, dvorane, financiranje, stimulaciju, organizaciju i upravljanje sportskim sustavima, osigurati da se vrhunskim sportom bave da najdarovitiji, ali pod vodstvom kvalitetnih trenera, ne bili izrazili svoje stvaralaštvo u svim fazama dugoročne sportske pripreme. Dario, znači li to da trener u klubu i nastavnik u školi su dvije različite osobe? Ako ih gledamo kao
pojedince, da. Međutim, mislim da i trener u klubu, a i profesor u školi koji vodi nastavu tjelesne zdravstvene kulture zapravo imaju sličan ili gotovo isti cilj. Sport je malo više orijentiran prema rezultatskom uspjehu, međutim i u sportu, opet se vraćam na važnost kvalitetnih kadrova, se ne smije zanemariti i ova druga strana medalje gdje imate činjenicu da jako veliki postotak djece ne uspije doći do vrha. I onda treba brinuti i o toj djeci, treba brinuti o klincima koji se u određenom trenutku prestaju baviti, najčešće je to negdje period srednje škole pa završetak, postajanje punoljetnima. Dakle, treba se brinuti i o takvim mladim ljudima kojima treba usaditi navike vježbanja, koji iz sporta moraju povući pozitivna iskustva. A naravno da ih neće povući ukoliko se sa njima nekvalitetno radi, ukoliko sport i sportske aktivnosti doživljavaju kao nekakvu neugodu, ukoliko su doživjeli određene neugodne situacije, to ih sigurno neće zadržati u sportu. Dakle, koliko je nastavnik tjelesne i zdravstvene kulture ili profesor u osnovnim i srednjim školama odgovoran za razvoj te djece, ja bih rekao da su treneri još više odgovorni. Zašto? Ili na temelju čega to govorim? Pa primjerice, imate situaciju da nastavnik tjelesne i zdravstvene kulture ima priliku dva puta tjedno po 45 minuta utjecati na taj mladi organizam. A treneri često imaju priliku gotovo svaki dan po sat, sat i pol vremena raditi s tom djecom i onda je jednostavno razumljivo iz tih golih brojki da je utjecaj sportskog trenera koji radi sa djecom u sustavu sporta, sportskih klubova, daleko, daleko veći i naravno nadovezao bi se i na ono što je profesor Milanović na početku govorio. Trener je vrlo često toj djeci u sportu i otac i majka i psiholog i doktor i savjetnik i kako kuhar. God hoćete i kuhar. Tako da u svakom slučaju odgovornost sustava sporta, ja bih ga tako nazvao, dakle svih nas koji smo dionici tog sustava, od institucija pa i pojedinaca, svi smo mi odgovorni da taj sport doživi onu svoju punu afirmaciju u smislu jedne društvene uloge sporta kroz stvaranje ne samo vrhunskih sportskih rezultata u čemu smo izvrsni, što pokazuju dakle velika brojna sportska natjecanja na svjetskoj razini, nego da postanemo odgovorni kao sustav sporta i za stvaranje zdravijeg društva, zadovoljnijeg društva. Često se tjelesna aktivnost i sport povezuju i sa zdravljem, sa zadovoljstvom i to su također elementi odgovornosti sporta u društvu koji se ne smiju nikako zanemariti. I opet se vraćamo na grad Zagreb. Savez sportova grada Zagreba, rekli smo već šta radi s trenerima. Međutim, manje poznata činjenica da u gradu Zagrebu postoji, čini mi se, 50 škola u kojima profesori tjelesne kulture, odnosno ljudi koji su završili KIF, rade s djecom i to onom najmlađom, subotom u škole ili vikendom u škole, ovako neki program. Dakle, počinje se zapravo širiti ta ideja da se sport postane za sve jednak, a da onda samo neki odu zapravo dalje do ovih visina koje je profesor Milanović na početku naveo. Pa naravno, ono što je cilj svima nama, to je da svaki pojedinac u društvu postane najbolja verzija sebe, da ostvari svoje potencijale i sportske i životne. I sad ako sport gledamo kao alat putem kojega bi to mogli ili trebali postići, onda naravno nisu svi rođeni da budu vrhunski šampioni, da budu olimpijski pobjednici. Postoje djeca koja su malo povučena, koja su malo skromnih, možda afiniteta sportskih ili motoričkih sposobnosti, ali postoje djeca koja dolaze iz obitelji gdje jednostavno sport nije prioritet, gdje jednostavno koja su od roditelja usmjeravana da idu u nekom drugom pravcu. I ovo što je kolega Dario Škegro rekao, ono što mi kroz sustav sporta nastojimo, to je da i to dijete doživi sebe, da to dijete doživi ovo što je profesor Milanović rekao, a meni se sviđa tri riječi, strast, stvaralački zanos i ljubav.
Dakle, da i ono to ostvari u sebi i da ostvari taj svoj potencijal i to uz pomoć sporta, ali kakvog sporta? Onog sporta koji je njemu primjeren, onaj sport koji će u njemu izazvati optimalnu razinu emocionalne pobuđenosti, dakle ne tako da će mu taj sport predstavljati stres, a niti toliko nisko da će mu biti bez veze, ono, da neće u tome ništa doživjeti. Tako da je to jedna jako bitna stepenica, zato jer ne samo da je važna stepenica u smislu ovoga što sam rekao, nego je tu važno ostvariti jednu komunikaciju na razini i ovog sporta, i jednog amaterskog sporta, i jedne razine gdje se kreću vrhunski sportaši. Dakle, ono što malo kad smo gledali u svijetu ovi instituti za sport na koji način funkcioniraju, dakle, tu se vodi računa da se sportaša prvo educira na koji način može biti koristan društvenoj zajednici, na koji način može doći u te sredine gdje se nalaze, gdje treniraju ti mladi sportaši i na koji način on ko uzor može tu neku svoju poruku srca, poruku uspjeha, poruku karizme jednostavno prenijeti na to dijete. Profesore, evo vraćam se ponovo na vaše bogato iskustvo. Koliko danas trener mora provesti koncentriran na svoj posao, na sportaše, na neke druge stvari? Dakle, trener, ovo što ste zajedno ustanovili, mora znati ponešto o medicini, mora znati ponešto o cijelom nizu, da sad ne ponavljamo što ste rekli. Ali koliko to znači da dnevno trener mora provesti koncentriran na to što radi? Bez da uopće vidi sportaša. Da. To je, dakle, tako velika količina rada. Dakle, cijeli život, svo raspoloživo vrijeme, to je ono što smo rekli na početku, dakle, ako postoji emocija, stav prema sportu, prema trenažnom procesu, ako postoji ta strast, ljubav, vrijeme je neograničeno. Dakle, biti uspješan trener vam je jednako kao biti uspješan ili uspješan sportaš, ili biti uspješan glazbenik, ili uspješan znanstvenik. Dakle, svo raspoloživo vrijeme treneri aktiviraju, angažiraju za pripremu i realizaciju i analizu izvršenog rada. Koliko je to? Kad smo pripremali ovu strategiju, onda sam pozvao jedno 5-6 trenera. Jedan od njih je bio nama vrlo dobro poznati, dakle, profesor kineziologije Nikola Bralić. Kažem, Brale, daj mi reci koliko ti u godišnjem ciklusu provedeš vremena pripremajući, radeći, analizirajući trenažni proces, braće Sinković i ostali koji su ti dati. Kaže, vrlo jednostavno. 330 dana puta 10 sati dnevno, jednako je 3300 sati. Pa rekao, čekaj malo, ali godišnja radna obaveza svakog zaposlenika je 1840 sati. Pa rekao, pa ti skoro imaš duplo radno vrijeme. Pa kaže, nemoj se čuditi. Pa ja nemam subotu, ja nemam nedjelju, ja nemam blagdane, ja nemam ujutro, nemam poslijepodne, radim u dvije smjene, dižem se rano, liježem kasno. Ako nisam na terenu, jednostavno sam za svojim papirima, za svojim laptopom, planiram, programiram, analiziram, dijagnosticiram, gledam druge uzore, drugu literaturu, pratim iz svijeta. Pa naravno moram razgovarati sa roditeljima, moram razgovarati sa savezom, moram naprosto biti stalno, dakle, u kontinuitetu sa najnovijim informacijama. Jer ako usporim, prestići će me drugi. To ona balada o crnoj kraljici, ako sjećate. Ako sporo ideš, kao da stojiš na mjestu. Moraš jako brzo ići naprijed da bi bio u kontinuitetu, da bi bio u konkurenciji sa najboljima u svijetu, jer svijet strahovito ulaže, svijet strahovito želi pobijediti na velikim natjecanjima u predvečere olimpijskih igara 2020. godini. Zamislite sada šta se događa sa trenerima, sa sportašima, sa sustavima, u kojoj organizaciji, u kojem upravljanju, u kojoj znanstvenoj dijagnostici. Pa treneri su, meni se čini, složit ćemo se, stožerni segment, element, sastavnica složenog sustava sportske pripreme. Trener. Kakav trener? Koji zna, trener koji je educiran, trener koji je motiviran, koji ima socijalni status, koji ima društveno priznanje, koji ima naravno i stimulaciju i nagrađivanje.
I naravno da to se skupa bi danas sutra trebalo otvoriti dalje u ovim raspravama, diskusijama, kako trenere još više motivirati, kako ih još kvalitetnije nagrađivati, kako ih još više stimulirati, ne bi li, hajmo sada reći, jel trener može uopće i dati više od onoga što daje danas? Ima li pravo netko i tražiti više od onog što daje danas? Uz napomenu, s tim bi zaključio. Kad smo radili ovaj projekt i kad smo radili ovaj drugi projekt, onda smo došli do jedne važne činjenice. Da svaki trener treba zacrtati svoje ciljeve koje želi ostvariti u godišnjem ciklusu. Neovisno radi li se o početniku na početku sportske karijere ili vrhunskom sportašu koji ide na olimpijske igre. Zacrtati ciljeve. Kako se definiraju ciljevi? Imamo jedno 10-15 elemenata. I sad je poanta. I da društvo, i da oni koji financiraju iz programa javnih potreba za sport, i grada Zagreba, i Osijeka, i Slavonskog Broda i tako dalje, moraju prihvatiti te ciljeve koje sportaš i trener trebaju ostvariti, žele ostvariti, a onda na kraju godišnjeg ciklusa ili nekog razdoblja treba napraviti analizu jesmo li mi ostvarili ono što smo si zacrtali i na taj način otvorili još kvalitetnije financiranje, još kvalitetniju podršku za daljnja sportska ostvarenja. Da, novac je očito negdje u fokusu svega. Dario, kad znamo da, ajmo ovako to konkretno reći, evo bio je Nenad Bjelica ovdje. Oko Nenada Bjelica ili oko Zlatka Dalića ima 20 ljudi. Oko Nikole Bralića nema nikoga. Kako motivirati jednoga i drugoga da rade to što rade, da rade na najbolji način i da mi svi ovdje budemo jako sretni? Da li postoji jedinstveni način to napraviti? Pa mislim da egzaktna formula ne postoji. Da puno toga ovisi o onome što je i Miro i profesor Milanović su spomenuli, a to je ta osobna strast, ljubav prema sportu i energija koju svaki pojedinac na temelju te svoje strasti i ljubavi prema sportu ulaže u sebe, u svog sportaša, u nekakav trening, u sportski rezultat u konačnici. Ono što je važno je osigurati pretpostavke i urediti sustav na način da osigurate najvišu moguću mjeru isplivavanja, ajmo reći tako, i ujednačavanja uvjeta i za Nenada Bjelicu i za profesora Nikolu Bralića i ostale takve primjere. Svi smo svjesni činjenice da postoje različiti sportovi koji su, neki su popularniji, neki su manje popularni, ali zapravo ako uđete u detalje i analizu samog procesa sportskog treninga, energije i vremena koje se ulaže u pojedine sportaše, tu zapravo stvari u konačnici dođu na nekakve iste ili slične gabarite. Pa čak i u nekim manje popularnim sportovima puno više se ulaže truda, rada i energije, iako je nezahvalno na taj način promatrati različite sportove. Sve je to na neki način gladijatorstvo, ja bih ga tako nazvao, i izuzetno je taj vrhunski sport pogotovo surov i traži jako veliku razinu odricanja i svega ostalog. Ono što bih htio još naglasiti, a i profesor Milanović je u tom smislu kazao par riječi, dakle, u bilo kojem području, ukoliko želimo uspjeti, važna je kompetencija. Kompetencija i znanje. Vi ste spomenuli malo prije, dakle, i znanja iz biomedicinskog područja, pa biopsihosocijalne nekakve karakteristike, pa znanja iz tehnologije sportske pripreme, dakle, sve su to sastavnice trenažnog procesa i znanja koja trener mora posjedovati da bi dobro upravljao sustavom. Primjerice, evo, imali smo prošle godine svjetsko prvenstvo nogometno u Rusiji, spomenuli ste Zlatka Dalića, nogomet sam po sebi znamo da je fenomen kao sport i vjerojatno sport broj jedan u svijetu. I on je u tim trenucima, ako govorimo o kompetencijama, sigurno puno više upotrebljava one svoje psihosocijalne kompetencije koje je stekao, gdje je radio na procjenjivanju kako se ko osjeća, razgovarao sa igračima i tako dalje, nego ova znanja iz tehnologije sportske pripreme u smislu planiranja i programiranja pojedinačnih treninga i tako. Nešto slično o tome govori u svojoj knjizi
koju je objavio. Tako da to je jedan čitav koloplet različitih znanja i kompetencija koje trener mora imati i naravno da je to u konačnici izuzetno važno ukoliko se želi doći do onog krajnjeg cilja, to je sportski rezultat u vrhunskom sportu, ali sve ove druge stvari koje smo govorili u smislu odgovornosti sustava sporta prema cjelovitom društvu. I Miro, kako onda sve to staviti na papir i nekom predočiti i reći je to košta toliko i toliko? Teško je sve naravno staviti na papir, ali ono što su kolege naglasili, važno je reći da ono što sam mi u Sportskom savezu počeli gledati i ono što smo počeli raditi, to je počeli smo raditi na povezivanju trenerske struke sa drugim strukama koje su srodne i na neki način zajedno sa trenerskom strukom mogu utjecati na kvalitetu obavljanja trenerskog posla. To su prvenstveno sportski psiholozi, nakon toga krenuli smo i sa fizioterapeutima i dalje radimo na ojačavanju suradnje i sa sveučilištem i sa kineziološkim fakultetom i sa nutricionistima. A onda, znate, između ostalog, u Sportskom savezu Grada Zagreba neki 20 godina bavim se izradom kriterija za kategorizaciju sportova, klubova. I onda često uđete u onu raspravu koji je sport vrijedni, koji je sport olimpijski, koji bi trebao biti prvi, koji zadnji na listi. Ali u praksi vam to drugačije izgleda. Dakle, naravno da je važno koliko je sport razvijen, koliko ima kvalitetnih sportaša i koliko ima kategorizacija. Ali važno vam je, evo, ispred mene sjedi i gospodin Neven Šavora, kojega se ja sjećam kad je bio predsjednik Zagrebačkog triatlonskog saveza, u prvom redu, bio je predsjednik Zagrebačkog triatlonskog saveza, a triatlon vam je u to vrijeme bio relativno nepoznat. Malo su nešto ljudi čuli na onim drugim svjetskim vojnim igrama, Neven je postao predsjednik saveza i onda odjedanput bila je Etu Prestiž, jedan europski kup, drugi europski kup, onda je bilo im je ponuđeno mjesto u nadzornom odboru Europske ili svjetske triatlonske organizacije. Međutim, ono što hoću reći, kad se pravi ljudi nađu na pravom mjestu, i opet ću se vratiti na entuzijazam i ove sve ovoga, oko zanosa i svega, onda odjednom vidite da vam sport počne rasti, prvenstveno po tom ljudskom potencijalu koji se u datnom trenutku našao unutra, a onda dolaze rezultati i sve ostalo. A onda s tim dolaze i financije, dolaze i sponzori, dolazi nekakva opća percepcija društva. I mislim da to treba biti, jer vi ako imate ljude koji su međusobno u konfliktu, čija su očekivanja puno veća od realnih mogućnosti, vi možete dati sve novce ovoga svijeta, ali to vam je kao u obitelji. Ako imate muža i ženu koji se vole, koji žive jednim skladnim životom, oni mogu dobiti na lutri i oni će biti još sretniji. Ali ako imate stvari koje ne funkcioniraju, novi novac donosi nove probleme, ove kupi sportski auto, ona ne znam i tak dalje, svačate. Dakle, novac je bitan alat, ali taj alat treba koristiti ako su temelji dobro postavljeni. I mi radimo na tome da dobro temelje postavimo i da svako novo financiranje ne dođe do novih konflikata, do novih problema, do novih medijskih prozivanja i antireklame za sport, nego do stvarno novih vrijednosti, što se i profesor Milanović i Škegro kažu, ne samo onih sportskih, nego i onih društvenih. Onda ćemo napraviti tablice, onda ćemo dati odgovor na pitanje koliko to stvarno košta. Bilo je ovo brašno savjetovalište Hrženjak. A sada dajem prostor i vama, naravno, pretpostavljam da imate neka pitanja za gospodu koja su s moje lijeve strane, dok vi pripremate pitanje, ja ću postaviti još jedno. Negdje u ovoj lijepoj fazi koju je Miro definirao, u kojoj svizac zamota čokoladu i stavi ju dalje, dakle u ovoj idealnoj fazi, ipak nam treba neko vrijeme da dođemo do nje. Dario, je li zakon to ili je to nešto drugo? Pa svakako je i zakon koji daje jedan institucionalni okvir koji uređuje sustav. Cilj svakog sustava koji je složen, a sustav sporta je posebno složen i sastoji se od velikog broja
različitih sportova, različitih klubova koji su različite razine sportaša i tako dalje, uključuje veliki broj ljudi i ima reperkusije zapravo na i posljedice na veliki broj populacije u Republici Hrvatskoj. I naravno da je u prvom redu dobar akt, dobar dokument koji definira to područje nešto što je temelj. A onda naravno nakon toga svi elementi tog sustava i unapređenje svih elemenata tog sustava je jedna nadgradnja. Dakle, Zakon o sportu je vrlo važan kako će definirati određene stvari i po pitanju financiranja sporta i po pitanju statusa sportskih klubova, statusa trenera, po pitanju njihove razine obrazovanja, školovanosti i niza drugih otvorenih pitanja koja trenutno muče hrvatski sport. I ako onda taj institucionalni, odnosno zakonski okvir posložimo onako kako bi htjeli, ako tu stvorimo preduvjete da se onda sustav može dalje kvalitetno razvijati, onda sam uvjeren da ćemo imati dobre rezultate. Spomenuli smo malo prije novce. Dakle, novaca u hrvatskom sportu doista ima dosta. To je pokazala jedna studija 2011. godine kada je nekakva procjena iznesena, odnosno analiza je pokazala da preko 2 milijarde kuna se nalazi u hrvatskom sportu. Dakle, sad moramo tu razumjeti, naravno, Hrvatski olimpijski odbor je jedna razina, država daje iz državnog proračuna, ali na lokalnim razinama je zapravo ono gdje se sport najvećim dijelom događa. I opet se vraćam na taj zakonski okvir koji bi trebao posložiti tu stvari kako treba, a onda mislim da će iz toga dalje uređenost sustava na neki način, uz naravno adekvatan angažman svih tih dionika u sustavu sporta, iznaći nekakva kvalitetna rješenja i doći u konačnici do uređenijeg sustava sporta. Profesor Milanović, ne znam koliko ste vi Zakon o sportu imali još tamo od Sofke pa nadalje, ali koliko treba li kineziologija sudjelovati u izradi i koliko treba kineziologija sudjelovati u izradi zakona, na koji način? Jasno. Pa, dakle, imamo dokument koji se zove Nacionalni program razvoja sporta, koji je kao polazišni dokument relativno ok. Međutim, kad ga bolje pročitate, onda zapravo vidite da je najveća slabost tog dokumenta nepostojanje brojčanih veličina za pojedine elemente sastavnice toga sporta. Mi moramo nacionalni program definirati da prebrojimo koliko je trenera, koliko je objekata, koliko je natjecanja, koliko je sportskih škola, koliko je sportaša, koliko je kategoriziranih, koliko je medalja, koliko je novca u svemu tome. Jednostavno, ako nemate pravu dijagnozu stanja, teško možete onda i definirati ciljeve koji se žele ostvariti. Ako ne znam gdje sam, teško je znati u koju luku ćeš doći. Ako znaš gdje si i znaš cilj, onda ćeš izabrati prave programske, da tako kažem, aktivnosti i kontrolne mehanizme i ljude i novac i rokove da dođeš do zacrtanih ciljeva. Taj nacionalni program bi trebao još malo doraditi. E sad, ako se zakon definira ili temelji na ovom nacionalnom programu, onda i zakon naprosto bit će vrlo delikatno i teško definirati. Ali pošto se mi ovdje nalazimo oko teme trener i trenerski kadar i razvoj sporta u odnosu na trenerski autoritet, onda naprosto i u zakonu o trenerima se mora na kvalitetniji način zauzeti stavovi, ne bili. I zakon mora shvatiti, dakle, da je današnji razvoj sporta, hrvatskog sporta u svijetu, najviše vezan ili oslanja se na znanje i motivaciju trenera i veliku darovitost sportaša. Ako bi ostali sustavi i zakonska rješenja bili kvalitetniji, bili bolji, onda bi nesumnjivo i hrvatski sport u sljedećim velikim natjecanjima, i ne samo natjecanjima, nego i odgoju kvalitetnih osoba koje su prošle sustav trenažnog procesa u bilo kojem sportu, onda naravno tu u kreiranju zakona, koji sada na neki način je možda u nekakvoj završnoj fazi, mi moramo s jedne strane uključiti sve kadrove. Olimpijski odbor mora biti jače zastupljen.
kineziološki fakulteti i Zagreb i Split i Osijek moraju biti jače zastupljeni. Dakle, središnji državni ured naravno mora biti zastupljen i samo u toj sinergiji. Dakle, ukupne, najbolji treneri moraju biti također uključeni, najbolji klubovi također, najbolji sportski dužnosnici također. I moramo otvoriti jednu kvalitetnu raspravu da se uspostavi sinergija svih čimbenika koji mogu generirati i proizvesti zakon po mjeri trenera, po mjeri sportaša, po mjeri hrvatskoga društva i očekivanja od sporta koje svi stanovnici, svi sustavi, svi elementi, svi građani, sve škole i svi klubovi očekuju. I na taj način, dakle, od zakona očekujemo mnogo, ali ako će zakon, dakle, povećati neodređenost u sustavu, onda nam treba vrlo brzo, jedan već za mjesec dana, jedan još jači skup u kojem bi organizaciji i upravljanju složenim sustavima u sportu mogli zboriti i mogli doći do kvalitetnih rješenja. Nadam se da će zakon biti pripremljen u suradnji sa ovim institucijama, jer te institucije su zapravo stvarni nosioci razvoja sporta u Republici Hrvatskoj. Ima još jedno 3000 pitanja koje bi ja volio postaviti, ali mislim da smo za ovaj put došli do kraja. Hvala vam lijepa, gospodo. Bilo zanimljivo. Hvala lijepa i vama. Gotov je kongres. Znam da vam je brzo prošlo, kao da je jučer počelo, a je, ali nema veze. Sljedeće godine se ponovo vidimo. Hvala vam lijepa.